centralnoj informativnoj emisiji Crno i Bijelo donosimo. Sutra sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. Radnici AID nezadovoljni financijskim izvještajem direktora. U Općinskom sudu Tuzla najviše neriješenih komunalnih predmeta. Početkom proljeća počinje sanacija puteva u Tuzli. Gledajte Crno i Bijelo jer vrijeme je za istinu. Kada vam imunitet slabi, laka ste meta za viruse i bakterije. One male, svakodnevne i one ozbiljnije. Ojačajte imunitet na vrijeme. Izaberite Royal Jelly, najbolji štit za vaš imunni sistem. Royal Jelly, kapsula puna zdravlja. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Skupština Tuzlanskog kantona sutra će na sjednici razmatrati prijedlog odluke o potvrđivanju imenovanja vlade Tuzlanskog kantona. Podsjećanja radi, Stranka demokratske akcije sa 13 poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona dobila je mjesto premijera i 5 ministarstava. Demokratska fronta će sa 4 poslanika imati također 5 ministarstava, dok su Narodna stranka Radom za boljitak i Bosansko-Hercegovačka patriotska stranka sa po 2 poslanika dobili po jednu ministarsku poziciju. Nakon što je direktor fabrike obuće AIDA Tuzla Bahrudin Bašić resornom ministarstvu dostavio izvještaje o utrošku sredstava, izvještaj je prezentiran i radnicima okupljenim u fabrici. Kako je za radio televiziju Slon izjavio potpredsjednik sindikata AIDA Hasan Užičanin, ovakav izvještaj radnici ne mogu prihvatiti jer određena sredstva nedostaju. On ističe da nedostaje 79.000 maraka koji je doznačen za pokretanje proizvodnje. Radnici fabrike obuće AIDA najavili su za sutra okupljanje ispred zgrade Bosanskog kulturnog centra, gdje će biti održana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. Pridružit će im se i radnici okupljeni oko sindikata Solidarnosti. Pred sudije Općinskog suda Tuzla postavljeni su visoki ciljevi, ako se uzme u obzir da je kompletna situacija u pravosuđu u našem kantonu na klimavim nogama. Kako tvrde iz ovog suda, zadani ciljevi, među kojima je rješenje 10.000 starih slučajeva, ovisi o rješavanju hroničnog deficita administrativno-tehničkog osoblja, a izlaz vide u podršci donatora. Skoro 90% neriješenih predmeta u Općinskom sudu Tuzla čine komunalni predmeti, rečeno je na danas održanoj konferenciji u Općinskom sudu Tuzla. S druge strane, prema riječima predsjednika suda Muhameda Tulumovića, u prošloj godini ostvarena je potpuna ažurnost zemljišno-knjižnih predmeta, te je ova godina započela bez jednog neriješenog predmeta u ovoj oblasti. U prošloj godini evidentno je da je sud ostvario izuzetno dobre rezultate. To pokazuje statistika koja govori da je smanjen broj nezavršenih komunalnih predmeta za 8.000 predmeta i to se uglavnom radi o starijim predmetima. Cilj suda u 2015. godini je završiti sve stare predmete, a riječ je o 10.000 predmeta iz ranijih godina. Fokus će biti na rješavanju stečajnih predmeta. Prema riječima predsjednika suda Muhameda Tulumovića, rezultati rada u direktnoj su vezi sa uslovima rada. Tvrdi da je sud imao bolje uslove rada, sigurno bi imao i bolje rezultate. Kao najveći problem ističe 4 fizički odvojene lokacije na kojima sud radi, a koje su neadekvatne i ispod svih minimalnih standarda. Sama arhiva ovog suda kao vrlo važan resurs za rad nalazi se na 6 različitih lokacija. Još jedan problem koji je istaknut jeste dug suda, tačnije Ministarstva financija prema dobavljačima, a koji za obaveze iz prošle godine prelazi 1.000.000 maraka. Novina je da od početka ove godine ostavinski predmeti nisu u nadležnosti općinskog suda, već u nadležnosti notara. Tačnije od 9. januara svi ostavinski predmeti u kojima nije poduzeo sud ni jednu procesnu radnju, bili smo dužni da ih predamo notarima, to je izvršeno, znači prije 20-ak dana, negdje oko 800 predmeta, smo predali u nadležnost notara koji prema novom zakonu o nasljeđivanju nose naziv povjerenici suda. Nakon što okončaju predmet, notari će ga vratiti sudu kako bi bio proglašen završenim. Ostalo je još oko 1.000 predmeta koje je sud već uzeo u rad i završit će ih u ovoj godini, kaže Tulumović. Muhamed Kovač, predsjednik privrednog odjeljenja Općinskog suda Tuzla, osvrnuo se na nezadovoljstvo građana radom suda u proteklih nekoliko godina.
tvrdi da su uloženi veliki napori da se riješi što veći broj predmeta, te je na privrednom odjeljenju završeno preko 6.000, čime je broj neriješenih sveden na 776 privrednih predmeta. 7 stečajnih sudija dakle radi stečajne predmete. Svi su predmeti u radu. Svaki mjesec, svaki sudija stečajni dostavlja predsjedniku suda šta je preduzeto u tom mjesecu, koja je procesna radnja planirana za sljedeći mjesec. U 3 stečajna predmeta je došlo do smjene stečajnog upravitelja i imenovani su novi, kaže Kovač. Iako su još uvijek nepovoljni zimski uslovi, služba za komunalne poslove grada Tuzla radi na interventnim sanacijama udarnih rupa na asfaltu, nastalih u većini slučajeva uslijed niskih temperatura i prevelike količine vode. Pravi radovi se očekuju krajem marta, odnosno početkom aprila. Kao i svake godine, služba za komunalne poslove u skladu sa financijskim mogućnostima i predviđenim iznosima u budžetu pravi raspored ulaganja, konstrukcija i sanacije javnih gradskih prometnica i lokalnih puteva. Svake godine početkom proljeća počinju radovi na sanaciji, ali i rekonstrukciji puteva na području grada. Na našim saobraćajnicama pojavljaju se udarne rupe, naravno znamo iz kojih razloga, znači zimski period je kada to se desi, obično po uklanjanju snijega mi još uvijek nismo u mogućnosti da koristimo asfalt za zapunjavanje tih udarnih rupa jer ni jedna od baza, asfaltnih baza, nije još počela sa radom. Služba za komunalne poslove grada Tuzla trenutno radi sa određenim vrstama asfalta koji su prilagođeni zimskim uslovima. Pri tome se saniraju udarne rupe koje su nastale uslijed velikog habanja asfalta, kao što su one koje svake godine nastanu na najprometnijim saobraćajnicama, poput one kod Higijene, na Sjenjaku, Brčanskoj Malti ili kod stadiona Tušanj. Može se već vidjeti da je ova rupa kod, udarna rupa kod Higijene je završena, isto tako skretanju na prema Sjenjaku i već radimo na tome da sve one koje smo mi uočili i eventualno koje dobijemo kao sugestiju od naših sugrađana ili evo i vas, da ćemo u narednom periodu to zatvoriti. Da bi počeli radovi na sanaciji i izgradnji puteva potrebno je ispuniti 2 uslova, tehnički i zakonski, te se oni kao takvi moraju poštovati. Stoga je najbolji period godine za početak izvođenja radova na putevima upravo od aprila do oktobra. Putem savjeta i sekretara mjesnih zajednica građani Tuzle mogu evidentirati sve potrebne sanacije na putevima, kao i na broj telefona službe za komunalne poslove grada Tuzla. Služba za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzla i preduzeće saobraćaja i komunikacije Tuzla pripremili su svu potrebnu projektnu dokumentaciju za izgradnju najmanje 100 novih parking mjesta u toku tekuće godine na prostoru oko Univerzitetskog kliničkog centra, što uključuje i projekte poboljšanja javne rasvjete kao i uređenja trotoara. Projektom je planirano da radovi na realizaciji prve faze izgradnje parkinga započnu u drugoj polovini marta, ukoliko to vremenske prilike budu dozvoljavale. Vlasnici šuma u Tuzlanskom kantonu suočavaju se sa problemom sječe drveća za ogrev. Naime, mnogi od njih zbog sječe u vlastitoj šumi bili su prinuđeni plaćati i kazne, a sve zbog problema administrativne prirode. S druge strane, djelovanje šumokradica u posljednjih godinu dana znatno je smanjeno zahvaljujući zajedničkom djelovanju inspektora i policije. Kada je u pitanju nelegalna sječa šume na području Tuzlanskog kantona, pored klasične nelegalne sječe u privatnim i državnim šumama, izražen je i problem mogućnosti dobijanja dozvole za sječu u šumama u privatnom vlasništvu. Vlasnici šuma ne mogu da dobiju rješenje za sječu, za ogrev iz svojih šuma zato što grunt nije na njima. To je sad jedna administrativna prepreka koja ljudima onemogućava njihovu legalnu sječu u vlastitoj šumi. I onda imamo problem da ga mi moramo zaustavljati na putu, u tranzitu, zato što nema rješenja o sječi. Čeliković je mišljenja da se vlasnicima šuma mora pomoći u rješavanju ovog problema, kako se ne bi dovodili u neugodnu situaciju ili plaćali kazne za sječu u vlastitoj šumi. Kada je u pitanju klasična nelegalna sječa i prodaja drva, u saradnji sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, inspektori su uspjeli suzbiti ovu pojavu. Međutim, trenutno je izražen problem potkornjaka koji se pojavio nakon sušenja drveća kao posljedica velike suše 2012. godine. U području Tuzlanskog kantona došlo do naglog sušenja četinara, tenčkog drveta, a poslije toga kao sekundarno pojavio se potkornjak.
Hiljade kubnih metara tehničkog drveta je moralo biti posječeno. Ministarstvo je donijelo odluku, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstvo da prirede kantonalno, da se to uredi. Tokom 2014. godine šumarski inspektori uspješno su djelovali i uspjeli prikupiti 2,5 miliona konvertibilnih maraka obračuna i naknada za opšte korisne funkcije šuma sa samo dva izvršioca. U Bosni i Hercegovini život na rubu egzistencije postao je svakodnevnica. Siromaštvo i bijeda izbijaju iz svake pore našeg društva, što je one iole situirane pretvorilo u ljude bez osjećaja za humanost. Ako pak nemate mogućnosti da pomognete, onda bar saslušajte priču koju vam donosimo. Jer u teškim vremenima u kojima živimo, biti dobar slušalac ne košta ništa, a nekome znači puno. Kako je to ne imati niti jednog dana radnog staža u radničkoj knjižici, a napuniti 45 godina života, živjeti od 100 maraka mjesečno bez struje i kupatila, a uz to školovati dvije kćerke, zna samo Željko Lovrić, naš sugrađanin iz Križana. U dvije oskudno opremljene sobe u potkrovlju kuće koju je naslijedio od majke, živi sa svojom porodicom. Šporet na drva služi i za kuhanje i za zagrijavanje, a drva za loženje, kaže Željko, skuplja po okolnim šumama. Iza zastora u uglu sobe improvizovana je tuš kabina, dok su nam poljski WC pokazali kroz prozor, jer nalazi se u dvorištu kuće. Teška je, teško živi. Znači, struje nemam prvo. Borac sam bio, znači, borio sam se za ovu državu koja mi ništa ne da. Gdje god se obraziš, ne moraš dobiti nikakvu pomoć, ništa. Ne radim nigdje. Radim pod Nemcama, idem kad neko zove. Toliko zaradim, neki 30 maraka možda da na pita dan kopaš kanal radiš. Novac za priključak struje nikako da skupi, jer kada se prioriteti poredaju, kaže, važnije je imati hranu i sjediti u mraku nego gledati pod svjetlom u prazan tanjir. Najgore je, kažeš, zimi kada nema skoro nikakvog posla. Ljeto se već nekako pregura, ima posla, zaradi se koja dnevnica, malo se i bašte posije. Nekad živim sa 100 maraka, nekad nemam ni ti 100 maraka, nekad imam 200, sve zavisi kako je vrijeme, da li ima posla kako. Jedini izvor električne energije u Željkovom domu su dva akumulatora i metar LED diode, ali to nije spriječilo njegove kćerke da postižu odlične rezultate u školi. Djeca su mi odlične učenice i starija završila diplomski, diplomirala odlični i mišla u Sarajevu, u dobuju ona takčenje kuharstva, donijela je 4 mjesto u školi. Mlađa odlična, super odlična. Situacija u domu Lovrića bila je teška, ali preživljavali su sve do trenutka kada je Željkova supruga Majda doživjela povredu na radu, nakon koje je operisala kičmu. Uhitno je bila, dobila injekciju, ponedjeljak ujutro na posao i čitav dan. I u ponedjeljak kad sam ustala da idem na posao, samo noga lijeva otkaže i nisam mogla više. Bori se Majda i sada iz postelje kaže da će raditi kao i uvijek da djeci obezbijedi za život osnovno. Borim se da ne tražim ni od kog ništa. Navikla sam sa svojih 10 prstiju što zaradim, da imam, da ne kažem, ne tražim ni od kog ono da kažu moje dijete nema ili ovo ili. Ja ću sebi skratiti, ali da one imaju. A kako naći fizički lak posao u ovim teškim vremenima i do kada raditi težak posao za malo novaca, bez imalo nade za bolju budućnost, pitanje je većine naših sugrađana, jer u današnje vrijeme je sve više sudbina kao što je ova Majdina i Željkova. Bilo bi to sve za večeras. Snimak emisije Crno i bijelo možete pogledati na našem web portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam na pažnju. Do gledanja.